Mlađi uzrasti kreću u novi reprezentativni ciklus. Hrvatska U19 reprezentacija u srijedu u Zadru je domaćin vršnjacima iz Italije. Pogledajte budućnost hrvatskog nogometa. Srijeda, 9. kolovoza, stadion Stanovi u Zadru. Hrvatska i Italija, reprezentacije do 19 godina. 18 sati i 30 minuta. Uživo na HNTV-u, jer nogomet kod nas nije sporedna stvar.